Lako je sad propovijedati kad je Isus ovdje. Evo, hvala na početku najprije našoj molitvenoj zajednici na novorođeno, na pozivu, što mogu biti s vama i uistinu sam počašćen da mogu vam evo navještati gospodina Isusa. Da papa Franjo, da je on ovdje, on bi sigurno rekao, vi ste budućnost crkve. Aleluja. U Zagrebu je bio nedavno veliki koncert Progledaj srcem i nakon nekoliko dana jedna grupa mladih je došla svjedočiti u moju župu, u Šurkovac, kako su, kaže, mi smo na tom duhovnom koncertu pronašli gospodina. Tako su svjedočili, ja sam rekao, dobro, Bogu hvala za vaše svjedočanstvo, ali ja to svjedočanstvo moram malo korigirati. Zašto? Ako niste vi pronašli gospodina, nego gospodin je pronašao vas. Jer on se nije bio izgubio, vi ste bili izgubljeni, on je pronašao vas. Kako kaže Isus, sin čovječi je došao potražiti i spasiti one koji su izgubljeni. Zato se Isus rodio, zato je umro, zato je uskrsnuo, potražiti i spasiti one koji su izgubljeni. Aleluja. Zato, kaže gospodin, tamo i u Rimljanima piše, tko god zazove ime gospodnje, on će biti spašen. Znači, tko god zazove ime gospodina Isusa Krista, on će biti spašen. A biti spašen znači biti ozdravljen. To je taj Isus koji je ovdje s nama, koji nas promatra sa svojom ljubavlju, koja liječi, oslobađa. Emanuel, gdje je Bog s nama, Bog za nas. Uvijek isti, jučer, danas i zauvijek. Braću i sestre, u župi odakle dolazim, evo, u 10 godina je tu župu pohodilo oko 1 milijun ljudi, hodočasnika koji su hodočastili, molili, slavili gospodina. To znači, u mojoj župi Isus je moćan, a u vašim župama, odakle vi dolazite i ovdje, Isus nije nemoćan. To je isti Bog, isti kralj, isti gospodin, isti spasitelj. Aleluja. Još ću nešto reći prije nego što prijeđem na temu o kojoj sam počeo govoriti. Danas se, braći i sestre, nekako izjednačavaju da su sve religije dobre, da se u svakoj religiji se spašavamo. Čak imate i svećenika, i teologa, i biskupa koji će tu reći, postoje različite putevi do Boga i tako dalje. Tu je i kršćanstvo, tu su ostale religije. A braći i sestre, moramo se držati ono što piše u Svetom pismu. Na ime Isusovo prignuće se svako koljeno nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati da je samo Isus Krist gospodin. I nema drugog imena u kojem se možemo spasiti osim u imenu gospodina Isusa Krista. Aleluja. Jedan put kad sam bio u Engleskoj, u Londonu, držao sam duhovnu obnovu, onda je došla jedna djevojka poslije kazati mi, velečasni, mi u Engleskoj gledamo u druge religije. Tako, dobro, ja gledam u Isusa, samo vi nastavite i dalje gledati u religije. U religijama imate dobre stvari, ali religije nemaju spasitelja. Nemaju spasitelja. Mi imamo spasitelja koji se za nas rodio, prolio svoju krv, trpio, raspet na križu, umro, uskrsnuo, uzašao na nebo, koji je s nama danas, večeras je s nama i spreman je da nas ozdravi. Aleluja. To je naš Bog, to je naš gospodin. Aleluja. Sada idemo imati jedan odlomak iz Svetoga pisma. Dari, hoćeš doći, počitati? Dođe. Iz Evanđelja po Ivanu. Poslije toga bijaše židovski blagdan, te Isus uziđe u Jeruzalem. U Jeruzalemu kod ovčjih vrata nalazi se ribnjak, koji se hebrejski zove Betsada, ima 5 trijemova. U njima je ležalo mnoštvo bolesnih, slijepih, hromih i uzetih,
čekali su da izbije voda. Anđeo bi gospodnji naime silazio od vremena do vremena u ribnjak i pokrenuo vodu. Ko bi prvi ušao pošto je voda izbila, ozdravio bi makar bolovao od bilo kakve bolesti. Tu bijaše neki čovjek koji je bolestan ležao 38 godina. Kad ga opazi Isus gdje leži i kada dozna da je već dugo vremena u tom stanju, reče mu: želiš li ozdraviti? Gospodine, odgovori mu bolesnik, nemam nikoga da me spusti u ribnjak kad se pokrene voda, a dok ja dođem, drugi siđe prije mene. Ustani, uzmi svoju postelju i hodaj, reče mu Isus. Odmah ozdravi taj čovjek, uze svoju postelju i poče hodati. Riječ gospodnja. Aleluja. Braći i sestre, ponavljajte za mnom jednu molitvu u ime Isusova. Ponavite u ime Isusova. Uzimam vlast. I vežem sve zle sile i snage. U zraku, na zemlji, u vodi, u podzemlju, na onom svijetu, u prirodi i u vatri. Ti si gospodin nad svim svemirom. Dajem ti slavu u ime tvoga stvorenja. U tvoje ime vežem sve demonske sile koje su došle protiv nas, naših obitelji, i stavljam sve nas pod zaštitu tvoje dragocjene krvi koja je prolivena za nas na križu. Mario, naša majko, tražimo tvoju zaštitu, zagovor s presvetim srcem Isusovi za sve naše obitelji. Zaogrni nas svojim plaštem ljubavi da se prestraši neprijatelj, Sveti Mihovile i naši anđeli čuvari. Dođite i branite nas, naše obitelji, u borbi protiv svega zla što obilazi svijetom. U ime Isusa zapovjedam svim silama i snagama zla da odstupe istog časa od nas, naših domova, naših obitelji, naše zemlje. A mi ti zahvaljujemo, gospodine Isuse, jer si vjeran Bog i osjećaš s nama. Amen, aleluja. Evo, braći i sestre, sad ćemo malo komentirati ovaj tekst iz Evanđelja. Prije par mjeseci sam bio u Jeruzalemu, ove godine 2 puta. I točno sam bio, i dan danas imaju u Jeruzalemu, imaju ostaci toga bazena o kojem govori Sveti Ivan Evanđelist danas, dakle Ivan Apostol. Tu je najprije jedna sinagoga bila židovska. Isus je bio u sinagogi, tamo je molio, a nakon molitve, to bi mi kršćani trebali prakticirati, nakon što završi sveta misa, gledati gdje ima bolesnika, gdje ima samaca, gdje ima oni koji se nisu obratili, navijestiti im evanđelje, moliti za bolesne. Vidimo, Isus odmah iz sinagoge ide, dakle, ide liječiti bolesnike. Došao je na jedan taj zdenac, na bazen, možda je banja bila kao ovdje što je, ili tako,
Ja nisam ni znao da ovo mjesto postoji. I Isus je došao, braći i sestre, izliječiti bolesnike koji su bili okolo toga bazena. Sve bolesnike je došao izliječiti. Uključujući najtežeg bolesnika koji je bio 38 godina, bio je uzet, bio je paraliziran. I braći i sestre, znamo što se dogodilo, kažu da je anđeo s neba dolazio povremeno i znao bi uzburkati onu vodu u bazenu i tko god bi od bolesnika, kad bi vidio da se voda malo uzburkala, on bi skočio u vodu i u tren ozdravio bi od najgore bolesti. I to je bio je čovjek, dakle, 38 godina, vjerojatno njegova obitelj ga donosila tu. I Isus dolazi ozdraviti sve te bolesnike koji su tamo bili, koji su čekali ozdravljenje. I Isus najprije počinje razgovor sa najtežim bolesnikom. Nije bolesnik prvi počeo, nego Isus dolazi, on ga traži. I kad ga je vidio, što mu je Isus rekao? Postavio mu jedno pitanje. Želiš li ozdraviti? A taj čovjek kaže, gospodine, nemam čovjeka kad se voda pokrene, kad se uzbiba, drugi već dođe prije mene. Zamislite, braći i sestre, pred njim stoji Sin Boži, stoji Gospodin, stvoritelj svijeta, a taj čovjek se uzda u vodu, uzda se u anđela da će ga ozdraviti. I kaže mu Isus, ustani, uzmi svoju postelju i hodi. I taj čovjek je poslušao Isusa, uzeo je, ustao je i odmah je otišao svojoj kući. Dakle, prohodao je, ozdravio je svoje bolesti. To nije bilo ozdravljenje. To je bilo čudo. I što se dalje dogodilo? Isus je stajao i promatrao sve one druge bolesnike, bilo ih je jako puno tamo. On ih je promatrao. I, barem je meni tako došlo u razmatranju, on ih je promatrao jedno vrijeme, okrenuo se žalostan, Isus je otišao. Zašto je Isus otišao? Braći i sestre, svi ti bolesnici koji su bili okolo bazena, bilo ih jako puno, oni su bili svjedoci, oni su vidjeli što je Isus učinio njihovom prijatelju. Dakle, da ga je ozdravio i nitko od njih nije zavapio, Isuse, evo imene, ozdravi me, pomozi mi Isuse danas, vjerujem Isuse u tebe, učini čude u mome životu, pokreni me, dotakni me, smiluj mi se. Ne, braći i sestre, oni su samo promatrali, samo su gledali, oni su se uzdali kad će doći anđeo da ih ozdravi, a pred njima stoji Sin Boži i Gospodin. Jer mnogi se pitaju, pa zašto Isus nije ozdravio sve bolesnike? Isus je došao ih ozdraviti, ali oni nisu htjeli. Oni nisu tražili ozdravljenje. Braći i sestre, evo, nemojte učiniti večeras istu pogrešku kao ti bolesnici. Isti Isus koji je ozdravio toga čovjeka, bolesnika od 38 godina, on je ovdje. Isti je to Gospodin. I on vas želi ozdraviti, postavlja i pitanje svakome od vas, želiš li ozdraviti? Zato nemoj samo stajati i gledati u Gospodina. Nego trebaš vapiti naglas. Obično kad su recimo klanjanje pred presvetim sakramentom, pa svećenici nose kroz dvoranu, kroz crkvu, presveti oltarski sakramenat, Isus prolazi. A ljudi samo šute i gledaju. Možda mole u sebi. Braći i sestre, Isus ne želi ozdraviti, ali morate vikati, morate vapiti naglas. Nemojte gledati ljudski obzir, što će drugi reći. Dakle, nemoj učiniti istu pogrešku, zato, evo, ponovi sada za mnom. Isuse, ozdravi me. Isuse, ozdravi me. Ozdravi me večeras. Ozdravi me večeras.
Oslobodi me. Dotakni me, Isuse. Učini čudo u mome životu. Udijeli mi novi život. Ispuni me svojom ljubavlju. Aleluja.